izuzetno mi je čast da danas predstavljamo novi vizualni identitet Vira u turističkom smislu, da predstavljamo novu turističku brošuru. Isto tako da nakon prezentacije strategije razvoja koje smo imali u 5. mjesecu ove godine, u relativno kratkom roku dolazimo do početka realizacije prvog kapitalnog objekta ili projekta koji smo u toj strategiji razvoja turizma i zacrtali, a to je uređenje svjetionika kao rezidencijalnog objekta, turističkog objekta sa 4+ zvjezdice. Znači, taj posao koji je davno počeo, počeo je prije par godina našim interesom da se taj nulti spomenik kulture koji je napravljen 1881. godine i koji arhitektonski predstavlja stvarno ljepoticu na Jadranu, valorizira i da se na jedan način i zaštiti, ali da se i komercijalizira i valorizira u turističkom smislu. Taj posao smo priveli kraju sa gospodom iz Pol puta, nakon što je raspisan natječaj, mi smo ponudili najbolje uvjete i evo danas smo tu zajedno da u jednom svečarskom okruženju uz prisutnost vas medija zajedno dadamo ruku na dobro sklopljenom poslu. To je taj prvi dio. Drugi dio je da će Vir turizam sa turističkom zajednicom prezentirati vam sve aktivnosti koje su proteklih 6 mjeseci napravili i koje su kulminirali ovim vizualnim identitetom koji je vama danas predstavljen i što nas čeka u 2012. godini u tom smislu, znači na tom turističkom dijelu. I isto tako da mi ispred općine smo pripremili jedan paket financijskih mjera koji je predložen općinskom vijeću, a općinsko vijeće nam je 19. ovoga mjeseca, znači za par dana. On je težak otprilike 3,5 milijuna kuna, a sastoji se u tome da se pomogne poduzetnicima, obrtnicima, iznajmljivačima, znači svim gospodarstvenicima, jer je to gospodarski projekt, kažem 3,5 milijuna kuna je težak, od toga je 2,5 milijuna kuna za poticanje turizma. Ili je to ipak naša glavna gospodarska grana, 500 tisuća kuna je za poticanje poduzetništva i obrtništva, a 500 tisuća kuna za poljoprivredu. Ali to je opet sve u svrhu daljnjeg razvoja turizma, daljnjeg razvoja otoka i stvaranja novih radnih mjesta. Detaljnije ćemo o tome malo kasnije. I priveli smo kraju ono što smo isto tako najavili u 5. mjesecu, znači sve pripremljene radnje vezano uz arhitektonsku urbanističku studiju, novog uređenja centra Vira, znači da taj stari dio Vira dobije jedan arhitektonsko-urbanistički vizualni identitet, da znamo što želimo u tom prostoru u idućih 10 godina, jer normalno tako neće se ništa mogu desiti, ali da u idućih 10 godina jedan dobar dio naših novaca i investicija usmjerimo u tom dijelu i prema tom dijelu i da Vir dobije svoju vizuru koju zaslužujemo. Eto, dao sam neki kratki pregled današnjih aktivnosti. Ja ne bih duljio, kasnije ću se uključiti malo detaljnije, a ja bih prepustio našim gostima riječ, da nam se i oni obratu, a onda ću da u priču završi naš direktor, gospodin Mičić. Pa evo, izvolite, gospoda iz Splita su tu, najdalje su potegla, pa onda pokušam njima riječ, poslije toga našim domaćinu Vrbasu. Dobar vam dan, srdačno vas pozdravljam. Kao predstavnik Plov puta, danas je potpisan ugovor o sanaciji i zakupu svjetioničarske zgrade Vir, temeljem javnog natječaja, kako je već rekao gospodin Kapović. Vir turizam je bio najpovoljniji ponuditelj. Natječaj je raspisan tako da je predviđena sanacija i zakup od trajanja od 10 godina. Dio zgrade će se urediti i intencija bila prvobitna koja je napravio plan programa i upravljanja, da se zgrade koje su kulturna baština, svjetionička i kulturna baština, da se to valorizira, da se održi kulturna baština uz pomoć toga što se daje u najam i zakupninu, da se zadrži svi oblici koji jesu i poštivanje naravno i suglasnost restauratorskog zavoda za
praćenje kulturne baštine, dobili smo njihovu suglasnost za projekt i, uklopio je se, ovaj projekt se uklopio u turističku ponudu grada Vira, tako da će on imati turističku funkciju i u sve to osnovna stvar je da svjetionik zadržava funkciju objekta sigurnosti plovidbe, tako da su svi elementi koji moraju biti zadovoljeni. Pozdravljam nazočne. Kloput kao trgovačko društvo čija je osnovna djelatnost održavanje sigurnosti plovidbe na unutrašnjim morskim vodama i Jadranskom moru služi se svjetionicima kao objektima sigurnosti plovidbe. Tako da je današnji ugovor koji se sklapa dio programa Kloputa da ponovo očuva kulturnu tradiciju, dakle svjetionika koji su kao građevni objekti još potiču iz Austro-Ugarske. Na taj način Plopu će dobiti mogućnost da te objekte sigurnosti plovidbe sanira, a istovremeno da oni budu u svojoj funkciji tih objekata sigurnosti plovidbe. Stoga je današnja realizacija ovog ugovora upravo realizacija tog plana i mogućnost da se kroz te objekte nastavi u stvari i nostalgična tradicija ljudi, pogotovo ovdje sa Vira, koji su poznati u Ploputu bili kao svjetioničari i koji su dali niz svjetioničara da bi obavljali dakle, te poslove svjetioničarske službe. Iz tog razloga osobito nam je drago što je se angažirao tvrtka Vir Turizam koji će moći kvalitetno obnoviti navedeni objekt i dati dakle, njegovu daljnju upotrebu i funkciju u sklopu same općine Vir i ovog turizma koji se predviđa u njihovim daljnjim planima. Ja ću kao domaćin u ime plovnog područja Zadar pri jedinice Ploputa Split par riječi, sve su moji prethodnici rekli, ja bih se pozdravio nazočne načelnika Kapovića i direktora Mičića i zahvalio bih se što su prepoznali način na koji se mi želimo očuvati te svjetionike gdje su posade napustila svjetionik zbog automatizacije. Danas imamo takvu tehniku da na pojedinim svjetionicima nije potrebno ljudstvo. Kako su ti svjetionici napušteni, dolazilo je do devastacije i ovdje smo imali dva pogotka. Spriječili smo tu kulturnu baštinu od devastacije i stavili smo opet u funkciju turizma. Znači ovdje smo dobili i mi kao Ploput, a dobili su i domaćini kojima se još jednom zahvaljujem jer smo nakon par godina rada na tome kako što, da li će ko to prihvatiti na natječaj, imali smo i više natječaja pa se nije niko javio. Drago mi je što su oni to prepoznali, napravili projekt i sada na zadovoljstvo njih i nas stavili to u funkciju. Ja ne bi više duljio, vi znate što ti objekti značu danas, da su to kameni objekti, da je to gradila Austro-Ugarska i da to treba prezentirati kroz turizam. Zajedno sve nazočne i što ste se odazvali, predstavnike medija, sve naše partnere i prijatelje, naše goste sto puta. I što reći, evo, nakon, rekao da mi 3-4 godine razgovora o tom svjetioniku,
zadnjih 6 mjeseci intenzivnog rada na tom projektu od arhitekture do uređenja interijera i vanjskih sadržaja i svega ostalog plus natječaj. Dakle, plan je bio da to bude i ranije, nažalost, eto, imali smo i sa konzervatorima dosta polemike, bile su neke druge ideje u konceptu, međutim, moramo biti zadovoljni da smo to priveli kraju. Ja se nadam da ovo nije datum koji će ugroziti sezonu, znači mi de facto imamo spreman raspisan natječaj za izvođača radova koji će biti danas najvjerojatnije objavljen. Znači nemamo vremena zadužiti, jednostavno u siječnju moramo izabrati kooperanta koji će izvoditi radove na uređenju zgrade. Nakon toga slijedi opremanje interijera i isto tako znači okućnice, odnosno hortikulture i svega ostalo. Objekt će imati, dakle, na katu 4 dvokratne sobe, svaka sa svojim kupatilom. U prizemlju će biti sadržaj zajednički, znači veliki dnevni boravak za team buildinge, za ručkove, za večere, sastanke, tako dalje. Vanjski sadržaji su, znači, od roštilja, sunčališta, preko objekta, malog wellnessa, sauna, džakuzi i tako dalje. Objekt je, kao vidite na fotografijama, ekskluziva, dakle, on je izoliran od šire publike. I ono što je bila ideja naša da to bude jedan feral za daljnji razvoj turizma na otoku Viru, da ovaj naš projekt pokaže kako bez kvalitete nema kvalitetne potrošnje i kvalitetne gosta. Mi znamo da su većina svjetionika uređena na nivou 3 zvjezdice, znači kao klasični apartmani i tako i funkcioniraju. Ovdje će se dovoljiti nešto drugo, dakle ovaj objekt je rezidencija ekskluzivnog tipa, to neće biti 5 star, odnosno 5 zvjezdica, će biti sigurno 4+ zvjezdica, kako je rekao i gospodin načelnik. Dakle, uz logistiku, vid turizma, znači cateringa, hrane, zabave, svih sadržaja, izleta, kroz našu turističku agenciju koju smo osnovali, uz kvalitetan softver, znači kadrova i svega ostalog, mislim da taj objekt će s ovom cijenom, ali i ponudom i organizacijom te usluge, podići kvalitetu vinskog turizma i pokazati put i ostalim ljudima koji se bave turizmom na Viru da bez ulaganja u kvalitetu i podizanju razine usluge neće biti ni kvalitetne potrošnje, niti produženja sezone itd. Znači, cilj je da objekt radi cijelu godinu. On će vjerojatno u prvoj sezoni biti popunjen u ljetnim mjesecima, znači na bazi 7 dana ili 14 dana boravka, a inače ćemo nakon toga, znači u zimskom periodu raditi i vikend programe, i team buildinge, svečane lučkove, svečane sastanke u predsjednika uprava, vodećih tvrtki itd. Znači, ićemo snažno sa marketingom. Mi smo već plasirali određene kapacitete prema turoperatorima, znači u preko 20 kataloga na tržištima srednje i zapadne Europe će biti lanterna predstavljena. Također, na našem portalu virturizam.hr, dakle, snažno ćemo predstaviti taj projekt. Ali, kažem, sad ovisi o nama da odabir izvođača radova i opremanje objekta nastavimo završiti do svibnja kako bi objekt bio otvoren za sljedeću turističku sezonu. Evo, to je prvi dio. Prije turizma, ono što želim ja reći kao načelnik općine i kao institucija koja upravlja i turističkom zajednicom i virturizmom, s obzirom da se radi o općinskoj firmi, moram biti izuzetno zadovoljan da je kažem nakon prezentacije strategije razvoja turizma u 3. mjesecu, gdje smo mi neke ciljeve sebi zadali, a rekli smo da želimo postati turistička destinacija sa preko 1 milijun noćenja u idućih 5 godina. Moram reći da je ova turistička sezona zajedno sa svim djelatnicima, sa svim gospodarstvenicima, iznajmljivačima, znači svim osobama koji se bave turizmom i doprinesu turizmu, zahvaljujući svim tom velikom naporu, došli smo stvarno do rekordne turističke sezone, gdje smo mi, kad numeriramo turistička zajednica području Zadarske županije, 3. turistička zajednica po broju noćenja i po broju dolazaka. To znači da je ispred nas samo grad Zadar sa svim svojim kapacitetima gospodarskim, kulturnim, koji su prepoznati ne samo u Hrvatskoj, nego su prepoznati u Europi i svijetu. Isto tako grad Biograd kao jedno tradicionalno turističko središte, kulturno središte Republike Hrvatske. A mi smo, evo, u proteklih 5-6 godina, kad smo si zadali neke zadatke,
imali jedan jedinstveni trend u odnosu na sve druge turističke zajednice, ne samo u Zadarskoj županiji nego i Hrvatskoj, a to je povećanje od 100.000 noćenja godišnje. Ove godine smo došli da je, smo probili tu granicu od 100.000 noćenja koja je sama po sebi bila fenomenalna i tu smo prednjačili u Republici Hrvatskoj po povećanju broja noćenja, jer je taj u postocima on bio uvijek dvocifreno. Ove godine smo se približili brojci od 200.000 noćenja i skočili smo i prebacili brojku od 900.000 noćenja, odnosno precizno 910.000 noćenja sa današnjim danom. Tako da taj zadatak koji smo si dali prije 6 mjeseci, da u idućih 5 godina budemo destinacija sa milijonskim noćenjem i da se uvrstimo u velikane hrvatskog turizma, mislim da će prebačen biti, neću biti skroman, mi ćemo sve napraviti i sve učiniti da to bude veći dogodak. I da taj cilj koji smo se u stvari zadali u sljedećih 5 godina riješimo u godinu dana. I mislim da je to za čestitati prvenstveno, čestitati svim ljudima koji se bave turizmom, koji žive od turizma, koji ulažu u turizam koji doprinosu svim tim rezultatima što ih viri. Detaljnije kažem o strukturi, brojkama, ko su to na Viru, koji su to gosti na Viru, ko su oni, odakle dolaze, će reći direktor turističke zajednice s moje lijeve strane Šime Vučetić. A onda o ovim projektima marketinške ekspanzije, ulaganja u objekte koje smo zacrtali, a prvi jedan od tih je ovo što smo napravili na početku, a to je uređenje svjetionika, ali puno drugo nas čeka, a to je ulaganje u hotel, ulaganje u marinu i ulaganje u kamp. To su ta 4 projekta koje smo zacrtali u idućih 10 godina sa strategijom koju smo dobili u 5. mjesecu, a općinsko vijeće ga je usvojilo. Znači, stvorili smo sve preduvjete od kadrovskih, organizacijskih, materijalnih, da ovo što pričamo i što smo u toj strategiji razvoja turizma predvidjeli, da ona ne ostane mrtvo slovo na papiru, nego da se ona stvarno u idućih 10 godina i realizira. Mi smo u toj strategiji neke kratkoročne planove se stavili u tom smislu, mislim na prvih 5 godina, neke dugoročne, to je u smislu idućih 10 godina. Ali evo, kako su krenule stvari, samo 6 mjeseci nakon te prezentacije, dosta toga se odvija ubrzano, tako da možda te rokove koje smo oprezno stavili, možda oni budu i kraći, na zadovoljstvo svih naših građana, na zadovoljstvo naših turističkih djelatnika i prvenstveno turista koji dolaze na Vir. Zašto mi uopće to radimo? Ja mislim da kao načelnik općine mogu to sumirati u jednoj rečenici, a to je da održimo život na otoku, održimo život na Viru, jer bez obzira što smo spojeni s otokom, mi smo ipak otok, mi smo ipak na kraju nečega. Znači, ipak smo mi lijepo srijevo na kraju nečega i nemamo onu protočnost kao što imaju druga mjesta na obali, gdje uvijek imate nekoga putnika, namjernika koji dođe, prođe, pa vidi vaše mjesto u Vira. Ako ćete doći, onda morate doći ciljano. Znači, ne možete preko Vira ići negdje. Znači, mi moramo sve napraviti da gosta privučemo, animiramo ga i da on dođe na Vir, jer je Vir ono što se kaže u geografskom smislu zadnja destinacija, krajnja destinacija. Prema tome, mi smo u puno težem položaj neke druge destinacije, ali ta mistika otoka, bez obzira kako to čudno zvučilo nekima, s obzirom na medijsku sliku koja se prezentirala u Viru zadnjih 40 desetljeća, mislim da je ovaj film koji vam je pokazao, koji vam je pokazan danas, i ove slike vam govore da niste znali, da niste danas u općinskoj vijećnici Vira, teško bi ih povezali s Virom. Jer Vir sigurno doživljavate na neki drugačiji način. Ali evo, imamo ovu krasnu plakat gdje vi vidite da bez obzira na sve te priče o preizgrađenosti Vira, vi vidite da Vir nije izgrađen, da Vir ima puno, da je Vir 20. otok po veličini u Republici Hrvatskoj, 23 km kvadratna. I da ako ćemo o toj izgrađenosti u matematičkom smislu govoriti, onda su pod građevinskim zonama samo 18,7% otoka je pod građevinskim zonama, a on nije izgrađen, znači niti 15%.
iako je dojam i priča o viru sasvim drugačija, vir je zelen, kao što vidite, vir ima šume, vir ima obale, ima divljih plaža, ima puno toga što ljudi o viru ne znaju, a mislim da smo mi ove godine došli u trenutak da taj vir, taj skriveni vir, kako je i ova brošura kazuje, ili ovaj otok sa dva lica, jedno lice dobro poznato, da i to drugo lice otkrivamo ljudima i da ih na taj način zaintegriramo i da se oni počnu gledati na vir jednim drugim i drugačijim. Znači, rekao, vir je, kad neko odluči doći na vir, onda vir je konačna destinacija, iz vira ne možete nigdje ići, nego vi morate ciljano doći u vir. Na viru, kao što vam je poznato, izgrađeno je preko 9000 objekata, vikendica i nećemo samo reći vikendica, ali i komercijalnih objekata. Normalno da takvi objekti nisu napravljeni bez nekog cilja, nego su ciljano rađeni i ti ljudi normalno privlače kroz te gradnjom tih objekata, dovodili su ih normalno i turiste i komercijalizirali svoje objekte, a normalno nadamo se da će u budućnosti, s obzirom na ovaj novi zakon, da će to biti sve legalnije i da će nam biti lakše normalno registrirati i ubrati taj novac koji nam eto slijedom naših pozitivnih zakonskih propisa pripadaju. 910 tisuća je vrlo značajna brojka i ona se mogla je ostvariti samo jedino uz pomoć svih meritornih institucija koje rade u tom dijelu, znači nas kao turističke zajednice, kao nekog kumulusa tu, općine kao institucije koja nas podržava u našem radu, a i nazočnih inspekcija koje su nastale sukladno s nama raditi na prostoru i uvoditi neki red. Jer do ovog broja ne bi došli da nije upravo takvog rada. Nadam se da ćemo u budućem na opće zadovoljstvo svih i općine i nas i svih tih drugih pratećih institucija raditi zajednički na poboljšanju i registriranju svih posjetitelja koji to posjećuju. Ono što možemo reći, najviše gostiju od ovih 910 tisuća, najviše normalno domaćih gostiju Hrvate, jer normalno najviše i Hrvata ima svoje vikendice ovdje i oni ostvaruju najveći broj noćenja. Poslije njih normalno najviše je Mađara koji su najviše izrazili želju i zakupili prostor ili kupili gotove objekte ili izgradili sami svoje objekte i dovode najveći broj turista iz tih zemalja. Poslije dolaze nam naši Slovenci koji su eto, zbog stanovanja u zajedničkoj državi izgradili su podosta objekata, da pa će i danas oni i kad dolaze u penziju u biti odlučuju se i uzeti hrvatsko državljanstvo i doći stanovati tu i normalno slijedom toga oni su nam drugi značajni faktor. Poslije njih slijede Austrijanci, Njemci i Česi i Slovaci, normalno to su sve zemlje koje su u ovom našem okruženju. I oni čine najznačajnije, nama trenutno najznačajnija tržišta i kao što je načelnik rekao i prije i gospodin Mičić, mi se i baziramo upravo na ta tržišta i tako slijedom toga idemo i upravo na, ićemo upravo na te sajmove da bi prezentirali naš otok i da bi predstavili novim onima koji za nas ne znaju, predstavili naš otok i dočarali im upravo ono što je najznačajnije i što je onaj pogled, pozitivan pogled na naš otok i da ih jednostavno privučemo da provedu svoj godišnji odmor upravo kod nas. To je od Brna gdje prvi sajam na koji idemo, međutim posjetit ćemo normalno i Beč, tu je i Ljubljana, Budimpešta i Bratislava. To su znači upravo oni centri u kojima gdje mi tržište kome mi najviše trenutačno težimo i s kojeg najviše imamo najveći priliv gosti. To bi bilo uglavnom sve što bi vam ja imao reći. Mislim da je da se upravo svim onim podacima koje sam vam rekao nastojimo bazirati tamo gdje je za nas najinteresantnije i ono što nam u biti će donijeti najveći ovaj. Ja bih se prvenstveno zahvalio na podršci načelniku i turističkoj zajednici gospodinu Šimi, ali isto tako na realizaciju ovog projekta je radio veliki tim ljudi, dakle osim Vir turizma i mojih suradnika i utvrci, gospodin Mario Brzić, znači jedan od naših najiskusnijih i najznačajnijih turističkih dizajnera koji je prošli tjedan imao izložbu u Splitu, znači svojih radova, iz osnovnih razloga nije mogao biti danas s nama,
ali evo, čestita Viru na novim materijalima i želi se najbolje da smo nadali takve suradnje. Gospodin Zvonko Kucelin, koji je bio naš autor fotografija, većine fotografija koje su korištene i koje će se koristiti u budućnosti. Isto tako, gospodin Kažimir Škrbić, naš novinar, urednik Vinskog lista, koji je jako aktivno sudjelovao, znači i sa tekstom, i sa fotografijama, a i sa realizacijom ovog malog filma koji ste vidjeli, odobrenom fotografija i slaganjem te priče. Dakle, pokušali smo animirati sve ono što najbolje ko može napraviti, stvorili smo na tim ljudi, izvukli smo najbolje ovom društvu u kratko vrijeme što se može od svakoga dobiti, uz određene neke sugestije, jasno, i došli smo do određene priče koja de facto želi prezentirati taj kontrast Vira, znači dva lica jednog otoka, odnosno otok s dva lica, u smislu upravo ono što je načelnik rekao, dakle, percepcija preizgrađenosti, a svega 15% izgrađeno. Znači, 85% Vira je netaknuta priroda sa divnim plažama, sa čistim morem, sa položenom obalom, gdje će se jasno dogoditi biciklističke staze i uređene plaže sa ponudom i gastronomije, animacije i svega ostalog. Naš posao je ogroman, velik, zahtjevan, krenuli smo sad od Lanterne. Sljedeće godine već planiramo još dodatno dvije plaže, dakle, opremeniti kao što je ova naša centralna plaža Jadro, sa novim sadržajima i tako dalje. Jer biciklističke staze moramo najaviti još ovu biciklijaru sada, znači Božićnu, kada će biti 26. nakon Božića, Zadar Vir. U svakom slučaju, programi koji su definirani samim master planom i operativnim planom razvoja nas vode i mi jednostavno pokušavamo što kvalitetnije to realizirati. Moram reći da je brošura tiskana u dvije verzije. Dakle, jedna je hrvatsko-englesko-njemačka za zapadna tržišta i druga je za takozvani istok, znači Slovenija, Mađarska i Češka u 50.000 primjeraka. Ona će biti putem sustava turističkih zajednica prvi puta u povijesti Vira distribuirana na sve sajmove koji su značajni. Znači, ne ovo samo što je direktor Šime rekao Brno, Bratislava, Ljubljana i Budimpešta, već na preko 30 sajmova koji će se dogoditi ove zime. Znači, Vir će prvi puta biti prezentiran na gotovo svim najvažnijim sajmovima sa svojom brošurom. Isto tako smo ugovorili putem turističke agencije Vir Turizam na sajmu workshopu Mladi u Pragu i u Ljubljani gotovo preko 20 kataloga turističkih turoperatora, gdje Vir do sada nije bio zastupljen, osim pojedinačnih privatnih kuća. Dakle, Vir kao destinacija nije nikad bio prisutan u katalozima turoperatora, i tu smo, jasno angažmanom i nas i financijski i tako dalje, ugovorili preko 2 miliona primjeraka kataloga kojima će biti Vir prezentiran ove zime. To sve skupa je podloga da se dogode one brojke dolazaka i noćenja koje smo zacrtali. Jasno, nije sve u masi, nije sve u brojkama, nije sve u ogromnim količinama noćenja. Mi kroz to želimo i podići kvalitete, ono što Viru nedostaje, kvaliteta smještaja, organiziranog smještaja, i zato je ključno, pored Lanterne koja sam rekao da je to federal koji će pokazati kojim putem Vir dalje ide, je upravo ovaj natječaj programski, dakle, za arhitektonsko uređenje centra Vira, znači sa hotelom kao krucijalnim objektom. Destinacija bez hotela nema dugi život. Destinacija bez hotela živi kratko, živi na bazi privatnog smještaja, najviše 2 mjeseca, nakon toga se gase svjetla, gase se ugostiteljstvo i sve zamire u zimski san. Dakle, ključni objekt definitivno je hotel koji se treba dogoditi upravo u ovom prostoru, dakle, koji je ispred općine. I mislim da imamo sve preduvjete da prezentiramo taj 3D vizualizaciju novog Vira negdje na proljeće. Ja se nadam sa otvorenjem Lantere da ćemo već tada i taj program natječajima završen. Znači, pred nama jako puno posla. Ono što je bitno isto tako da ćemo mi gastro sustav podizati iz godine u godinu. Znači, bit će dosta ulaganja i u ugostiteljstvo i u sadržaje na plažama i u samom dijelu edukacije kadrova. Dakle, mi smo kao Vir Turizam doživljavamo jednu transformaciju. Donijeli smo, dakle, novi pravilnik organizaciju rada, sistematizaciju radnih mjesta. Dovest ćemo nove kadrove koji će pojačati taj gastro sustav. Poslali smo određene mlađe dečke iz Vira na edukaciju, na specijalizirane tečajeve za odjel hrane i pića. Dakle, ulažemo i u kadar koji će odraditi sad taj posao koji dolazi. Dakle, najlakše je napraviti hardware, ali ako nema softvera, ako nema kadrova, ljudi koji znaju svoj posao, koji mogu to sve skupa na kraju izvući, da gosti odu zadovoljni sa Vira, nećemo puno napraviti. Ja moram naglasiti veliku aktivnost turističke agencije i Turizam, koja je intenzivno u komunikaciji i sa turoperatorima i sa iznajmljivačima.
i u tom dijelu priče njena uloga će biti jako velika. Ona će taj dio priče organizirati, sistematski ga ponuditi prvi puta, znači, kroz sustav prodaje na tržište, a isto tako program koji je načelnik najavio, koji smo pripremili i odradili, znači program koji definira poticaje za podizanje kvalitete smještaja na Viru. Dakle, on će vjerojatno biti, ja se nadam, usvojen u ponedjeljak na općinskom vijeću gdje ćemo dobiti podršku. Sredstva su osigurana. Taj program je nešto što je na tragu, ako se sjećate, poticaj za uspjeh Ministarstva turizma kad smo radili male obiteljske hotele. Međutim, on je kompleksan, on je ovdje orijentiran prvenstveno na iznajmljivače, ali i na nove investicije. Znači, program će se okrenuti izravno uređenju mjesta, znači najfrekventnijih prometnica, ulica u samom mjestu Viru, na način da ćemo, jasno, ugodnim odnosom sa potencijalnim iznajmljivačima davati bespovratne poticaje za uređenje okućnice, za uređenje fasade, za izgradnju bazena, za sadržaje koji će biti, znači, u interijeru samog objekta, podizanje razine smještajnog namještaja, opreme, klimatizaciju, uvođenje interneta. Dakle, u tom dijelu ćemo također bespovratno poticati ljude da ulažu u svoje kapacitete, da ta vizualizacija samog mjesta se podigne na bolju razinu, da se dogodi što više zelenila i ofarbanih fasada, jer mislimo da je to jako nužno. Isto tako, ko god bude želio ulagati u svoj smještajni kapacitet, ali na razinu da podiže razinu kvalitete, znači sa 2 zvjezdice na 3, sa 3 na 4, ili želi preći iz apartmana u apart hotel, ili u pansion ili hotel, mi ćemo subvencionirati kamatu, znači do 100.000 eura, znači kredit je do 100.000 eura, ćemo subvencijom kamatu do visine 3% podržavati takve projekte. Znači, općina i Vir turizam i turistička zajednica stoje iza takvih projekata koji će podizati razinu sa vrlo značajnim financijskim sredstvima, i to dugoročno. Dakle, ovaj program nije za sljedeću sezonu, on će se nastavljati i bit će, ja se nadam, financijski sve snažniji kako bude i prihodi Vir turizma i turističke zajednice i općine Vir rasli. Mislimo da je to jedan pravi put, da će to ljudi prepoznati. A najznačajniji, onaj koji je najbitniji za Viru biti, je osim našeg hotela koji bi trebao biti, dakle, na ovoj poziciji, lokaciji gdje uopće nema zemljište, su poticaji za nove investicije. Znači, novi hoteli, novi kampovi, dakle, ne apartmani, pričamo isključivo o kampovima i hotelima, znači kvalitetno organiziranim smještajnim kapacitetima. Tu će općina, dakle, oslobađati od plaćanja komunalne naknade, od plaćanja komunalnog doprinosa za izgradnju, oslobađat ćemo plaćanja naknade za priključak vode i kanalizacije i također za projekte koji su krucijalni, strateški za Vir, ćemo davati subvenciju kamate u visini do 3%. Znači, sve su ovo programi koji će se, ja se nadam, početi implementirati već u siječnju. Interes ljudi je jako velik. Ja moram reći da ne znam da li iko na obali i u državi Hrvatskoj od strane javnog sektora nudi ovakve poticaje i potpore poduzetnicima i iznajmljivačima. Nešto slično postoji u općini Bale, oni su krenuli sa dijelom takvog programa. Međutim, ovo je puno šire i puno značajnije, a i Vir je daleko veći potencijal nego što su Bale, jer ipak ima gotovo 10.000 objekata i jako puno kapaciteta smještaja koji se mora urediti, mora se podići na veću razinu. Dakle, ogroman posao je pred nama i mislim da sve ovo što smo danas rekli, stavljamo sebi dosta visoku letvicu za sljedeću sezonu i za sljedeće godine. Ali ja sam uvjeren da uz ovu sinergiju djelovanja, uz vašu podršku, uz taj trokut podrške općine, turističke zajednice, Vir turizma i ljudi koji su na Viru prepoznali ove projekte kao nešto što je dobro za Vir, što će Viru donijeti jako puno kvalitete, dakle, u standardu života, u povećanju broja dolazaka, da će ti ljudi koji imaju kuće na Viru, a prepoznaju ove situacije, dolaziti češće na Viru tijekom godine. Jel? Znači, kad se dovodi hotel, ljudi iz Brna ili Slovenije, Ljubljane, Maribora, Mađarske će dolaziti ovdje po 5, 6, 10 puta godišnje, ne samo ljeti na 7 dana. Dakle, cilj je da Vir živi 365 dana u godini, da se Vir približi isto tako i užem okruženju, znači Zadru prvenstveno kao svom središtu, okolnim mjestima kao što je Nin, kao što je Zaton, kao što su Vrsi i tako dalje. A da ne govorim da potencijal koji će se dogoditi eventualno izgradnju Ninskog blata, koji je u fazi, koliko vidimo, građevinske dozvole i tako dalje, znači uz sve one kapacitete Punta Skale, Zatona
i razvili projekt zatona koji se događa. Dakle, u sve to skupa se moramo i mi uključiti da bi pratili taj trend i da kad se sinergija svega toga dogodi, ja vjerujem da će imati jako puno benefita od toga, da će biti jako puno i financijske koristi, ali isto tako i radnih mjesta za mlade ljude sa Vira. Upravo ono što je gospodin Kapović rekao, da je njegov životni moto, životni projekt, da od Vira napravi grad i da ovaj grad ima svoje sadržaje gdje će ljudi dolaziti i prošetat, i ručat, i odmorit se, i okupat se, i da će Vir sa svojim plažama već sljedeće godine privući jako puno Zadrana i gostiju sa ovom reći kontinentalnog dijela, iako smo mi jako blizu. Znači, ja sam u uvodnom dijelu najavio arhitektonsko urbanistički natječaj. Znači, mi smo u suradnji sa Zavodom za prostorno planiranje Zadarske županije i gospođom Kozulić koja je tu nazočna, ja ću zamoliti da vam se i obrati, i sa arhitektonskim fakultetom u Zagrebu, sa gospodinom Jukićom koji je naš tu sugrađanin sa Vira, pripremili svu dokumentaciju za raspisivanje toga arhitektonskog urbanističkog natječaja. To je područje od 25 hektara prostora uz more, znači ovaj centralni dio na koji se nastavlja od uvale Radovanjica do Suhe Punte ili Laz, i od obalnog dijela do crkve, znači 25 hektara je u pitanju, pardon, 2,5 hektara, znači 2,5 hektara u moru i 2,5 hektara na kopnu, znači taj centralni dio Vira, koji ćemo tim urbanističko-arhitektonskim natječajem urediti. Mi smo u razgovoru i dogovoru kako, na koji način osmisliti taj prostor i kome ponuditi da u taj prostor intervenira sa svojim arhitektonskim kreacijama. Nekog je došli do zaključka da to treba ponuditi provjerenim ljudima, ljudima koji poznaju ovaj prostor i koji imaju ovaj prostor dom. Znači, gdje su oni doma, znaju mentalitet ljudi, znaju sociološku sliku prostora i poznaju geografski prostor. Smatramo da na području grada Zadra imamo strašnih arhitektonskih kuća i prvenstveno će to, ti pozivi će biti pozivno otvoreni natječaj. Znači, pozvat ćemo neke arhitektonske kuće, a isto tako će se u ovom otvorenom dijelu moći pojaviti bilo ko zainteresiran od Dubrovnika do Vukovara. Ali smo smatrali da trebamo dati prostor svojim ljudima i u tom arhitektonskom urbanističkom natječaju uputit ćemo pozive i nadamo se da će se oni po tim pozivima odazvati. Znači, pozvat ćemo gospodina Nedana Fabijanića, pozvat ćemo Igora Predišića, pozvat ćemo Antu Uglješića, pozvat ćemo gospodinu Marušića i pozvat ćemo Nikolu Bašića. Znači, pet arhitektonskih kuća koji poznaju Vir, poznaju prostor, su to domaći ljudi tu iz Zadarske županije, i mislim da oni svojim intervencijama će prepoznati da je dobro rješenje. A u otvorenom dijelu, normalno, će se, kažem, moći javiti. Mi mislimo onako kako smo zaintegrirali tu arhitektonsku zajednicu, odnosno tu stručnu publiku, da će se dosta javiti kuća na ovaj natječaj i da će se puno rješenja. Mi skromno mislimo da ćemo sigurno dobiti najmanje 50 različitih rješenja i da će stručna komisija imati stvarno težak zadatak da izabere pravi rad. Ali evo, možda detaljnije nešto, gospođa Kozulić, ja ću vam zamoliti da kažete dvije riječi u kom mi smislu i u kom pravcu idemo u ovom stručnom dijelu. Ja ću se malo ovako da se okrenem ovdje. Ja najprije pozdravljam načelnika turizma i turističke zajednice i sve vas prisutne, naročito medije. Evo, ja sam izuzetno zadovoljna da sam u kratko vrijeme u jednom pozitivnom ozračju u Viru, dakle pošto strategije razvoja, sada imamo ovu prezentaciju i to u vrlo kratkom vremenu i očito je da Vir okreće drugu stranicu svog razvoja. Zato su se naravno stvorili i preduvjeti. Mislim, Vir je uistinu bio preizgrađen, ne što se tiče površine otoka, nego opremljenosti sa infrastrukturom i načinom gradnje koja se događala ovdje. Međutim, nakon izgradnje autoceste, nakon ovih ključnih infrastrukturnih objekata,
koji su se sada, to je voda i kanalizacija, dakle struju su imali, Mir je struju imao, ali ovo što je, to je bilo ono što je kočilo razvoj Vira i zbog čega se nije moglo prezentirati Vir kao jedan otok koji je poželjen za ugodan boravak. Naravno, onda kad to se potencira, onda to dobije još puno goru i negativnu sliku, međutim, evo sad smo svjedoci da se okreće nova stranica, da se infrastruktura izgradila, da je vrlo blizu doći do 3 sata se iz Brna, 5 iz Beča ili šta vam sad nakon ne govorim, vrlo jednostavno može doći, može se koristiti to. Naravno, s obzirom na taj veliku količinu objekata, mi smo zajedno sa načelnikom u tijeku izrade prostornog plana koji će vrlo brzo doći na usvajanje, jer je prošao i proceduru javnog uvida, dakle stvorit će se predispozicije i uvjeti da se mogu izgraditi svi ovi objekti o kojima je načelnik govorio, da se može izvršiti i legalizacija ovih objekata, da se stvori pretpostavka za kvalitetniju novu individualnu izgradnju i da se pila okrene naopako, odnosno da se do ove količine objekata koji su izgrađeni, da se sada to okrene u pozitivnom smjeru, da se stvara jedna kvalitetna ponuda nakon naravno ovog opremljene infrastrukture i ono što su i gradonačelnik i predstavnici turističke zajednice rekli, to je uređivanje javnog prostora i onih prostora koji su svima na korištenje, koji će itekako podići tu kvalitetu, a u samom procesu reurbanizacije ja se sjećam naše Punta Mike, kako je ona krenula nakon izgradnje hotelskog naselja, počele su uređivati okućnice, putevi itd. To će se sigurno dogoditi i u Viru, to je proces, nije jednostavno. A ovo što je vrlo bitno, što će se dogoditi u vrlo kratkom vremenu, jer je već izrađen programski zadatak za ovaj arhitektonsko-urbanistički natječaj, kako je načelnik najavio, dakle radi se o pozivnom i anketnom natječaju javnom, koji će otvorenom, na kojem mogu svi arhitekti Hrvatske sudjelovati, ali se pozivaju, to je tako uobičajeno, radi ozbiljnosti i davanja kvalitete tom natječaju, pozivaju se poznati eminentni arhitekti koji poznaju tu problematiku, jer onda oni navlače i druge da se dođu takmičiti itd. Dakle, Vir će zasigurno, ovaj natječaj će biti izazov za arhitekte, baš zbog toga da se sa tim projektom povuče i dokaže kako se nešto negativno može pretvoriti pozitivno. Evo, ja sam uvjerena da će to biti uspješni natječaj, izuzetno sam zadovoljna što je ovako, imamo pozitivne pomake u kratkom vremenu, a ovo, o ovom svjetioniku, to nemam riječi, mislim da ja ne znam koliko ih u Hrvatskoj realizirano, ali posebno mi je drago da je baš ovaj Virski na našem području prvi koji se, ja mislim, preuređuje u jedan takav objekt. Tako, ne znam ti ko su ti svoj Virski. Na ovom jovu, da. Već je imamo. Di, u Zadru? U području naše županije, ja ne znam da imate. Ali prvi na ovaj način. Prvi na ovaj način. Kvalitetnija priča. Više razina, više razina. Drago mi je da niste išli u prodaju, da se ide u koncesiju, to je ono što obećava, da je sinergija ovih lokalnih i javnih institucija daje velike obećanje. Viranima neće niko razviti Viranima, to sam ja prošli put rekao, evo čestitam još jednom.